Ja sam Davor Bošnjak i nositelj sam liste za županijsku skupštinu ispred hrvatskih laborista stranke rada. E, izlazimo na ove lokalne izbore samostalno jer nas ne isključivo ne zanima samo vlast već odgovornost i briga za naše sugrađane. Naša Požeško-Slavonska županija je godinama bila omiljena destinacija za život svih građana. Međutim, svjedoci smo u nas za nekoliko godina da nam mladi ljudi odlaze trbuhom za kruhom na rad na Jadransku obalu, a ulaskom Hrvatsko-Evropsku uniju vjerojatno će se raštrkati po svim zemljama Europske unije. Pokazatelji uspješnosti naše županije unazad za nekoliko godina su katastrofalni. 65% ukupnog društvenog proizvoda smo u prosjeku Hrvatske. Neto plaće su nam 25% manje od ukupnog broja prosjeka Hrvatske. Imamo situaciju da smo krajem veljače imali 6720 neuposlenih u našoj županiji. To sve govori da su u ovoj županiji potrebne promjene. Jedna kratka poruka biračima. Nemojte si dozvoliti da jutro kad se probudite nakon lokalnih izbora shvatite da je sve ostalo isto. Oni kojima je dobro, glasaju za iste. Onima koji nije glasaju za laboriste.